Uz mnoge katoličke zemlje i Hrvatska sudjeluje u bogatoj tradiciji stvaralaštva jaslica. Izrađivale su se od malih obiteljskih pa do velikih crkvenih, koje se mogu smatrati i najstarijima. Mi smo znali, najstarije jaslice su nakon Šljunu, to je početak 17. stoljeća, braća Franjevci su nositelji toga kulta, jasno njima su se Isusovci pridružili, a kasnije cijele župne zajednice. Iz tih župnih zajednica onda selo naše počelo dobivati svoje originalne, negdje čak i kupovne jaslice. Pučke jaslice prava su remek dijela rukotvorstva i kulturno obiteljsko nasljeđe. Razvijaju se krajem 19. i početkom 20. stoljeća na sjeverozapadu Hrvatske. U kući su one prava narodna pobožnost. Oko njih se je hodalo, pjevalo, nije bilo nekad bora. I to je bilo prekrasno u kutu sobe, kičana grana, ispod te grane su onda jaslice u trokut sobe, one su od drveta, one su i od papira, njih su gradili mnogi ti graditelji. Kada uđete u povijest pojedine obitelji ili pojedinih jaslica, onda vidite kako su se one ne samo sačuvale do danas. Iako na jugu Hrvatske jaslice imaju slabiju tradiciju, starinom i ljepotom, ističu se jaslice rezbarene u drvu iz Vele Luke. Izložene su tu i secesijske jaslice kupljene u Beču 1900. ali i najnovija ostvarenja suvremenog likovnog izričaja. No zasigurno najposebnije su one sestre Samuele, koje su 2002. bile izložene u dvorani Pavla VI. U Rimu. I to se zove anđeoška štalica. Ima elemente folklora, ali ima elemente uzvišenosti u komušini, drvetu, slami, prirodnim materijalima pjeva jedna duša, kao što i oko jaslica ljudi pjevaju. Ova izložba podsjeća nas na bogatu baštinu hrvatskih božićnih jaslica i pozornost koju im poklanjamo oko najradosnijeg blagdana Božića. Da se Božić ne bi sveo na blagdan punoga stola, a praznoga srca, kreativni tim Mladi za Krista i ove godine u Trsackom svetištu pripremio zanimljivu interaktivnu izložbu. Dobar dan, dobrodošli u Adventski labirint, izvolite. Kad nam se treba do pravog smisla Božića probijati kroz razne reklame, kroz adventski košmar, kuha i svađe, gužva, sve tu negdje Isus i crkva između, prijatelji, kupuj, vatromet. Iz košmara dolazimo do središta božićne poruke, samog Kristovog rođenja, Emanuel Bog je s nama. Zato imamo biblijski tekst otvoren na Evanđelje po Luci, 2. poglavlje, koje govori o Isusovom rođenju i prikaz Isusovog rođenja u ovim jaslicama. Rođenje Krista pokazuje nam Božju ljubav prema nama, našu ljubav prema Bogu, bližnjima i sebi. Kristovo rođenje donosi nam nadu u beznadnom svijetu. Ovdje ljudi ostavljaju poruke svoje nade koje imaju, čemu se oni nadaju. Pišu na papir i lijepe na prozor. Pitamo se i mir božićni, je li mir samo neaktivnost ili je ono i akcija, je ono odnos jednih prema drugima. Zatim, u prisustvu ljubavi, nade i mira, neizbježno je da smo radosni. I zbog toga, jer savršenu radost stvaraju prisutnosti ljubavi i nade i mira. Sljedeća naša postaja je Božićni dom. I kao što vidite, ovdje se nalazi stol, nama dobro poznat za vrijeme Božića, pun hrane. No ono što se pitamo i ono što bi htjeli podsjetiti je da li je bit imati puno hrane na stolu ili imati zajedništvo. Stigli smo do glazbene postaje i nekako Božić bez glazbe ne možemo niti zamisliti. Ali kako u tom šarenom repertuaru kojeg čujemo možemo čuti priču Božića? S ovom postajom mnogi ljudi se mogu identificirati. Ostaju ovdje 15 do 20 minuta, promišljaju o tome kako i njih na neki način shopping može ugušiti. Kao ovog čovjeka kojeg je zdrobio poklon. I to je taj prikaz kako nas izlozi, materializam može toliko ugušiti da zaboravimo zapravo značaj Božića. Božić je i darivanje. I kao što smo vidjeli na prethodnoj postaji, ono može postati teret. I ovdje promišljamo kako možemo darivati nešto,
a da pri tome iskažemo našu radost i ljubav prema osobi koja nam je važna na možda jedan drugačiji način. Ovdje dolazimo na postaju gdje se ponovno susrećemo sa centrom Božića, sa središtem, sa onim zbog čega mi zapravo i slavimo Božića, to je Isus Krist. Stigli smo i do posljednje postaje naše izložbe, a to je postaja na kojoj svaki posjetitelj i svaka posjetiteljica ima mogućnost izraditi čestitku za sebe i u nju zapisati jednu želju što želi promijeniti ovog Božića. Evo i time završavamo i želimo svima vama sretan Božić.